Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prošla godina bila razdoblje velikih promjena u državi koje nisu obišle ni Brodsko-posavsku županiju. Naglašeno je ovo u izvješću o radu Brodsko-posavskog župana Danijela Marušića. S obzirom na to da je promjenom porezne politike proračun smanjen za čak 15 milijuna kuna, radilo se onoliko koliko se moglo. Iako iz oporbe tvrde kako je izvješće više usmjereno na rad županijskih stručnih službi, usvojeno je s 23 glasa. Aktualni sat obilježila su pitanja vezana uz probleme u mljekarskom sektoru, teškoće vezane uz financiranje ugovorenih projekata te izgradnju i rekonstrukciju komunalne infrastrukture. Ponovno se raspravljalo i o sufinanciranju prijevoza učenika. Predstavljeno je i izvješće o realizaciji programa razvoja malog i srednjeg poduzetništva i obrtništva. U prošloj 2015. godini, za razliku od 2014. kada to nismo imali, rekao bih da smo uspješno realizirali dva županijska kreditna programa za ovaj sektor gospodarstva. Jedan u suradnji sa Ministarstvom poduzetništva i obrta, to je program kreditom do konkurentnosti, i jedan samostalno u suradnji sa Privrednom bankom Zagreb. Ukupan kreditni fond iznosio je 20 za prvi i 9 milijuna za drugi kreditni program i možemo evo reći da smo te fondove iskoristili sa 97,8, dakle gotovo 98%. Iskorišteno ukupno 24 kredita, 9 većih investicija kroz program kreditom do konkurentnosti i 15 manjih investicija kroz ovaj samostalni program u suradnji sa Privrednom bankom Zagreb. Princ Charles i vojvodkinja Kamila jučer su stigli u dvodnevni posjet Hrvatskoj. Cilj posjeta princa od Velsa i vojvodkinje jačanje je odnosa između Hrvatske i Velike Britanije, ali ne samo političkih, nego i odnosa među građanima. Prvog dana posjeta sastali su se s predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović i premijerom Tihomirom Oreškovićem, te su sudjelovali na obilježavanju 400. godišnjice smrti Williama Shakespearea u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Danas će kraljevski par posjetiti Osijek i Ergelu Đakovu. Od svibnja prošle godine i hrvatskim su poljoprivrednicima na raspolaganju sredstva iz programa ruralnog razvoja vrijednog oko 2,4 milijarde eura. Tijekom prošle godine objavljeno je ukupno 16 natječaja. Iz Ministarstva poljoprivrede ističu veliku zainteresiranost poljoprivrednika. Centar za tehnološki razvoj ima dugogodišnje iskustvo u savjetovanju, pripremi i provedbi projekata iz područja ruralnog razvoja i poljoprivrede. U tome im pomaže veliko iskustvo u pripremi projekata IPARD programa, u sklopu kojega su prijavili 30 projekata vrijednosti 20 milijuna eura. Što se tiče mjera ruralnog razvoja, najveći interes izazvala je mjera 4. Do sada su bile u mjeri 4 koje su najaktualnije mjere i najveći interes je upravo za te mjere. Bila su dva natječaja i na prvom i na drugom smo imali prijave. Ukupne vrijednosti, ukupna vrijednost koju smo prijavili u tim projektima, odnosno u programu ruralnog razvoja, je negdje oko 52 milijuna kuna i kad se izrealiziraju i ako se izrealiziraju ti projekti, ako svi prođu, znači očekujemo povrat negdje oko 43 milijuna kuna iz tog programa. Doktor Anto Kovačević, nekadašnji istaknuti pravaš, predstavio sinoć u Novoj Gradiški svoj novi pisani uradak, knjigu Čovjek i njegova sjena. Knjigu su do sada promovirali ugledni crkveni dužnosnici i javne osobe. Kako ističe ova knjiga koja govori o hrvatskoj pomirbi. Pomirba na istini, kako autor naglašava, odnosi se na pomirbu nekadašnjih komunističkih struktura sa nacionalnom hrvatskom politikom i državotvornom idejom. U tom duhu kaže kao što je pomirba bila potrebna 90. godina, tako je nužna i danas. Na tom tragu primjer je i Nova Gradiška gdje je došlo do ujedinjenja pravaških stranaka. Knjiga je prva ovakve vrste u hrvatskoj publicistici koju pišu bivši udbaš, bivši tajni agent UDBA-e, Željko Kekić-Pauk, pomoćnik Perkovića, Mustača, Josipa Boljkovca i bivši robijaš. Dakle, ovdje se govori o hrvatskoj pomirbi, ali pomirbi na originalan način, pomirbi na istini.
Nakon nesretnog poraza u Petrinji od Mladosti, stolnotenisači obrtničke škole Brodu u susretima 15. i 16. kola prve lige Sjeveroistok zabilježili su dvije pobjede. Obrtnici su prvo u krajnje neizvjesnom susretu sa 4-3 pobjedili Osječku Olimpiju, da bi u drugom meču nešto lakše sa 4-1 bili bolji od druge ekipe Vodovoda iz Osijeka. Protiv Olimpije meč trajao više od 3 sata, budući su sva tri igrača svaki odigrala po dvije partije, dok je tu još bila igra parova. Osim toga, u 4 od 7 mečeva igralo se na 5 setova, tako da je pobjeda mogla otići i na drugu stranu. Evo, imali smo jednu, rekao bih, izvanrednu igru našeg mladog Antonija Gavrana, koji je zaista fenomenalno odigrao u susretu sa Selakom, koji je bio izuzetno kvalitetan i atraktivan meč, dakle, uspio ga realizirati u svoju korist. Međutim, u tom prvom susretu protiv Olimpije imali smo jedan i nepredviđeni kiks, igra u paru. Do kraja dana očekuje nas postupno naoblačenje uz mjestimičnu kišu. Puhat će sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom izdanju vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.